Ovoga vikenda počinje drugoligaška nogometna sezona, a Cibalija na premijeri pod vodstvom novog trenera Zorana Tomića sutra gostuje u Sesvetama, gdje ju očekuje dvoboj protiv istoimenog domaćina. U momčadi drugoligaša s Bosuta od prve minute sesvetske utakmice kreću čak šestorica novih igrača u odnosu na prošlu sezonu, a među kandidatima za sastav ipak neće biti Kujundžija, koji je iz generalke protiv Vukovara 1991. izašao s nimalo bezazlenom ozljedom, mnogo težom no što se u prvi trenutak učinilo. Cibalija u Sesvetama želi ostati neporažena, remi bi bio dobar, a sve preko toga ekstra bonus i start iz snova u novu sezonu. Subotnja utakmica između Sesveta i Cibalije počinje u 18 sati. Teniski klub Vinkovci organizator je već tradicionalnog međunarodnog ženskog turnira, čiji je nagradni fond 10.000 američkih dolara. Kvalifikacije počinju sutra u 9 sati, a glavni turnir na kojem nastupaju igračice iz 15 europskih država počinje u utorak 19. kolovoza. Prva nositeljica je Mađarica Agnes Bukta, 376. na ljestvici najboljih svjetskih tenisačica. Druga nositeljica je hrvatska igračica Adriana Lekaj. Treća je Iva Mekovec, a četvrta Tena Lukas. Ovo je peto izdanje Vinkovci Opena, ali prvo nakon dvogodišnje stanke uvjetovane financijskim razlozima.